upravljanja i korištenja jednog od najvećih prirodnih resursa s kojima raspolažemo, a to je zemlja, poljoprivredno zemljište i naravno hrana i proizvodnja hrane. Mi u Podravci se, kao što vjerujem, svi u ovoj dvorani znaju, pripremamo za jedno veliko putovanje. Za putovanje u poljoprivrednu i stočarsku proizvodnju i u tim pripremama osjećamo i veliku odgovornost koja proizlazi iz činjenice da ćemo u vrlo kratkom roku, u sljedećih nekoliko mjeseci, preuzeti upravljanje tvrtkama koje raspolažu u Hrvatskoj jednom od najvećih kompleksa poljoprivrednog zemljišta. U tim pripremama i na tom putovanju vjerujem, želim i sigurna sam nećemo biti sami. U ostvarivanju naših planova i želja i ambicija i onoga što svakako želimo, upravljati tim i poljoprivrednim i stočarskim kompleksom dobro, na korist Podravke, na korist hrvatske poljoprivrede, na korist kvalitete proizvodnje hrane u Hrvatskoj. Trebat ćemo naravno i suputnike i željet ćemo pomoć i tražit ćemo pomoć suputnika na tome putu, a suputnike i partnere na tome putu zasigurno vidimo u akademskoj zajednici, između ostalih i u Agronomskom fakultetu, isto kao i u sličnim fakultetima koji se ovim poslom bave.